U ovom videu ćemo pokušati vam približiti što je bliže moguće troškove u Njemačkoj i Švedskoj. Ovaj video sam mislio jedno duže vrijeme snimiti, ali sam trebao da sačekam da netko iz Njemačke, u ovom slučaju Lovra, podijeli svoje troškove života. Ovim putem bi se zahvalio Lovri što je detaljno prikazao svoje osobne troškove života u Njemačkoj. Ako vas zanima Njemačka ili život u Njemačkoj, u opisu ovog videa je link gdje se možete pretplatiti na kanal od Lovre, jer ja smatram osobno da je on jedan od boljih, ako ne i najboljih, da vam prezentira kroz svoje iskustvo kakav je život u Njemačkoj. Nego da se vratimo na temu videa. U tablicu sa lijeve strane sam stavio sve njegove troškove iz Njemačke, a sa desne ću ja opisati svoje da usporedimo gdje je skuplji život. Kako bi na taj način pomogli onima koji se misle uputiti u jednu od ovih država. Meni ovim videom nije u interesu da se ljudi sele iz država, nego da ljudi vide iz naših priča koliki su troškovi u ovim zemljama. Prije nego počnemo, važno napomenuti da su ovo troškovi za 2 osobe u Švedskoj, a njih je 4 ako se ne varam, pa samim time će biti razlike u troškovima. Zato je tablica napravljena detaljno, te sam stavio stupac Švedska broj 2, kako bi na neki način bliže usporedio sa njihovom situacijom. Pa onda krenemo redom. Ovdje vidimo da oni plaćaju stan 1150 eura, mi ga plaćamo 402 eura, ali to je iz razloga zato što mi plaćamo rentu u pola cijene, zato što nam je žena koja nam iznajmljuje ovaj stan rekla da nam možemo koristiti jednu sobu i samim time smo pristali na to da plaćamo pola, što je na kraju izašlo odlično po nas, jer nam je ovakva cijena odlična. Neka realna cijena koja bi za pravo stana bi bila oko 1000 eura i to mislim da je neka onako realnija slika da bi mogli usporediti sa troškovima iz Njemačke. Mi ovu kategoriju smeće i struja nemamo, zato što kod najma stana sve je uključeno u cijenu. Jedino plaćamo internet posebno, a i to iznosi 23,5 eura. Nas internet u kući košta 23,5 eura i veoma je brz, nemamo nikakvog zastajkivanja i vidim da je puno manje cijena nego kod njih u Njemačkoj. Ove kategorije gdje mi nemamo, kako sam shvatio, to je nešto za televiziju. Mi televiziju također nemamo, tako da ta kategorija ostaje ovdje prazna. Mobitel, oni imaju puno više mobitela, pa samim time vjerojatno i puno više plaćaju. Mi koristimo bonove i zato plaćamo 18 eura. Imamo 3 GB interneta na raspolaganju, što nam je više nego dovoljno, jer najčešće koristimo internet za gledanje nekih klipova ili nešto kod kuće ili muziku, tako da nemamo potrebe uopće da trošimo više od 18 eura, odnosno 9 eura po osobi. Mi smo tu još ubacili kod stana kategoriju osiguranja stana, zato što mi to plaćamo 13,5 eura i to uključuje znači osiguranje klasično stana i čak kad mi je bila ukradena bicikla, to je bilo pokriveno 70% od ukupne vrijednosti, što je u onom trenutku dobro došlo da dobijemo neki povrat novca od toga i to iznosi samo 13,5 eura mjesečno. Sljedeća kategorija je automobil. Oni su tu naveli osiguranje, servis, porez i gorivo. Ja sam to izračunao da njemu to izađe oko 400 eura okvirno mjesečno. Nama to niš ne izađe jer auta nemamo. Imamo isključivo bicikle, to nam je naš primarni prijevoz do posla i nazad. I mislim da jako puno novaca tu zapravo uštedimo godišnje, odnosno mjesečno, i isplati nam se što smo kupili bicikle od samog početka. Ali one koje zanima, u opisu će biti link gdje sam usporedio troškovi bicikle, automobila u Švedskoj. A ja kako sam izračunao u tom videu koji sam stavio u opisu da troškovi za automobil iznose oko 25.000 krona godišnje, to bi značilo da mjesečno izađe oko 197 eura, ali ovo je za jedan automobil. Lovar je naveo da imaju 2 automobila i zato je tolika razlika u cijeni, što vidimo na kraju da je to slično. Mi nemamo automobil, to se tu treba napisati od Švedska 2. Ok, idemo dalje. To je javni prijevoz.
On je naveo za javni prijevoz da plaća za kćerku, kako sam shvatio, 35 eura i da za odraslu osobu iznosi od 80 do 90 eura. Kod nas je veoma slično, za odraslu osobu je 88 eura. Mi to nemamo, kako sam prije naveo, ali ću tu navesti da možemo imati neku jasniju, bližu sliku. Škola, vrtić. On je rekao da za dijete plaća 32 eura za hranu koju jede u vrtiću. Mi dijete nemamo, pa niti nemamo tu kategoriju, ali znam da za jedno dijete staviti u vrtić iznosi 115 eura. On je naveo za svoju djecu kako plaćaju razne aktivnosti i to iznosi 6 eura, a kod nas to iznosi 28 eura za Aleksandru što plaća svoju teretanu. Ja kako imam u sklopu svog posla teretanu, tako da mogu ići tamo besplatno, lijepo je uređeno, tako da nisam lud da plaćam nešto ekstra ako nema potrebe. Za hranu oni navode da troše 600 eura mjesečno. Aleksandar i ja trošimo za hranu između 400 do 600 eura, tako da ću ja to zaokružiti na 500 eura mjesečno, s time da ja na poslu jedem 2 puta dnevno. Ja jedem doručak i ručak od ponedjeljka do petka na poslu, samo večere jedem kod kuće i preko vikenda. Što znači da bi vjerojatno trošak za hranu kod nas bio puno veći ukoliko bi hranili isključivo kod kuće. Ovdje vidimo sljedeća kategorija je kredit. Oni imaju kredit od 260 eura. Mi imamo 2 kredita što zajedno iznosi 510 eura. Taj kredit smo uzeli kako bi dovršili restauraciju kuće u Hrvatskoj. Mislimo iznajmljivati preko ljeta turistima i samim time smo si stvorili pasivni prihod. Ali drugi puta ćemo o tome pričati malo detaljnije. Lovar je rekao u svojem videu da okvirno troši na džeparac 200 eura. Mi trošimo mrvicu više, oko 250 eura. To sam uzeo neki prosjek kroz zadnju godinu, zato što mi od svakog prihoda recimo uzmemo u startu 10% i to odmah stavimo kao džeparac kako bi mogli svako svoje neke potrebe zadovoljiti s tim džeparcem. Mi imamo tu još 3 kategorije, a to su Nordea je naša banka koja nam naplaćuje vođenje kartica sve zajedno 7 eura mjesečno. Pod ostalo, to je kategorija gdje mi zapravo imamo troškove kao što su putovanja, recimo kad idemo kod kuće ili recimo opremamo stan i samim time pod ostalo nama odlazi od 150 do 300 eura mjesečno, ali kako bi vam dao neki prosjek, to bi ispalo oko 200 eura mjesečno da mi potrošimo pod te neke ostale stvari. Mi još imamo jednu rubriku, a to je doktori i lijekovi. To pišemo odvojeno od ostaloga da znamo koliko trošimo na to. Pod time ne smatram samo lijekovi i odlaske kod doktora, nego i neke vitamine koje uzimamo tokom godine, kao što je vitamin D, nadomjestak jer nema toliko sunca. Tako da i to pišemo u ovu kategoriju. I to iznosi oko 100 eura mjesečno. Sad ću na brzinu uzeti samo kalkulator da izračunam na brzinu u fokusu točno sve ukupno naši troškovi života u Švedskoj za nas dvoje. Evo, po ovoj računici ispalo da su naši troškovi života u Švedskoj oko 2052 eura. I sad ćemo još izračunati koliko bi to bilo malo realnija slika, zato što mi plaćamo pola rente, na primjer, mi nemamo auto, ne plaćamo javni prijevoz, ali još ćemo tu razliku uključiti da dobijemo malo realniju sliku troškova života u Švedskoj i Njemačkoj. I sad vidimo da ta kategorija iznosi oko 3050 eura. S time da, recimo, tu su krediti koji ovdje ne moraju naravno biti i tu su još neke stvari kao što ovisi o vama koliko vi trošite. Na primjer, džeparac može biti manji, kao što je Lovra kaže. Doktori i lijekovi isto mogu varirati i ovo ostalo također može varirati. I evo da došli smo do konačnih rezultata, a to je oni troše u Njemačkoj 2867 eura kako je Lovra prikazao u videu. Mi trošimo trenutno kao dvije osobe 2052 eura u prosjeku mjesečno i ukoliko biste imali, na primjer, stan koji biste plaćali u najmu, to moram napomenuti zato što da imate vlastiti stan to bi vas koštalo puno manje, ali da imate stan, znači, u najmu bi vas došlo iz ovog razloga puno skuplja. I ova alternativa da imate, na primjer, jedno dijete, auto,
koristite javni prijevoz i da imate stan u najmu koji plaćate u punoj cijeni, to bi vas izašlo oko 3000 eura recimo. Iskreno nadam se da vam je ovaj video na neki način pomogao i da ostavite neko svoje mišljenje u komentarima, a mi se vidimo u sljedećem videu.